Ovaj put ćemo se pozabaviti s pjesmom Šta učini crni gavrane. Pjevač je Aca Lukas. Ovu pjesmu nisam nikada prije čuo, a saznao sam za nju na dojavu jedne dame koja smatrala da je vrijedno vratiti analizu teksta ove njoj duboke pjesme. Nego hajde da vidimo kako glasi prva strofa pjesme Šta učini crni gavrane. U prvoj strofi izvođač pjeva sljedeće riječi. Šta učini crni gavrane, gavrane? Vidim da draga varame, varame. Za razliku od pjesme Mali mrav, u kojoj smo dobili prilično kvalitetan i osebujan prikaz situacije u kojoj se nalazimo na početku pjesme, u ovoj pjesmi smo ostali kratkih rukava što se uvoda tiče. Pjevač nas jednostavno istog trena baca, tako reći, u zmajevo gnijezdo, i daje nam na znanje da je on jako ljut na pticu gavrana, koji je očigledno kriv u varanju drage pjevača. Običan laik bi pomislio da je gavran glavni krivac zašto djevojka ili žena pjevača njega vara, ali to nije moguće s obzirom da je gavran vrsta ptice, a pjevač pripadnik sisavaca. Kasnije ćemo se uvjeriti da se ovdje zapravo radi o sasvim nečemu drugom. Druga i treća strofa čini mi se imaju funkciju refrena, a glas je ovako. Noge su moje, umorne, umorne, oči su moje, sklopljene, sklopljene. Šta učini moja, rođena, rođena, hej, bit će srče do kolena. Sada znamo da se pjevač jako umorio i da su mu noge umorne, vjerovatno od trčanja ili za gavranom da ga prebije, ili za njegovom dragom koja je možda pobjegla od njega. Da li zbog onoga što je učinila ili zato što se plaši reakcije pjevača. Naravno, u ovom trenutku mi ne znamo da li pjevač ima agresivnu narav i da li je i prije bio nasilan prema svojoj djevojci ili drugima. Međutim, u potonjoj strofi pjevač zapravo prijeti nekome, jer kaže hej, bit će srče do kolena. S obzirom da nisam vrli ekspert srpskog jezika, morao sam potražiti na internetu značenje riječi srče, jer nisam imao priliku da je čujem prije. Dobio sam odgovor da linija bit će srče do koljena, zapravo znači da će biti krvi do koljena. Znači, ako pjevač nije bio u prošlosti agresivan prema drugima, on je to definitivno sada. Pitanje je samo kome su upućene ove prijeteće riječi i kako misli ih izvesti u djelo. U sljedećoj strofi tekst glasi šta učini beli javore, javore, što uradi ono najgore, najgore. I onda pjevač ponavlja dvije strofe refrena koje smo već čuli. Sada imamo situaciju u kojoj pjevač krivi bijelog javora zato što je uradio ono najgore. Ali stanemo na trenutak, šta je to najgore? Da li je to ubistvo, samoubistvo? Ili je možda ono na što ja sumnjam u ovom slučaju, a to je prevara, to je spavanje sa djevojkom najboljeg druga. Ali ako jeste to, zašto se pjevač obraća bijelom javoru? Wikipedia kaže
Javor je do 35 metara visoko šumsko drvo srednje, zapadne i južne Evrope, Kavkaza i sjevernog dijela Male Azije. Dolazi uglavnom u planinskim područjima, krošnja mu je široko zaobljena, deblo može dosjeći debljinu preko jednog metra. Obično je kratko i obraslo crvenkasto smeđom korom koja se ljušti pločasto itd. Ovdje se stvari počinju jako komplicirati jer se pjevač prvo obraća crnom gavranu, a sada i bijelom javoru, koji ni pod razno nisu mogućnosti da imaju romantičnu vezu sa pjevačevom dragom. Moguće je da se ovdje radi o vrlo kompleksnom zapletu ala majstori Margarita, poznatog ruskog pisca Mihajla Afanasjevića Bulgakova. Imam određene ideje o čemu se ovdje možda radi, ali pričekat ću sa njima do završetka sljedeće strofe. U zadnjoj strofi imamo tekst koji glasi: šta učini plavi Jadrane, Jadrane, nek moja draga u tebi nestane, nestane. He, tek mi sad ništa nije jasno. Pjevač prvo tužuje crnog gavrana, pa onda bijelog javora, a sada i plavi Jadran da spava sa njegovom dragom. Međutim, za razliku od ona prva dva, pjevač uviđa da je Jadran dosta moćniji od njega, pa samo izražava želju da se njegova draga utopi u Jadranu. Ne znam da li je to uistinu radila, s obzirom da nemamo pipljivih dokaza, ali mislim da pjevač smatra da je njegova draga vrlo promiskuozna osoba, pa i da je nimfomanka koja traži pažnju i ljubav na sve strane. Moguće da je ona nesvakidašnjeg karaktera, to jest mentalnog sklopa, ali ima i mogućnost da autor ove pjesme ima određene probleme, to jest da pati od pretjerane ljubomore, pa svakog koga njegova djevojka barem i pogleda optužuje da je spavao sa njom. Sumnjam da ćemo ikad saznati o čemu se ovdje zapravo tačno radi, ali to je slučaj sa većinom velikih djela.